Mogu li 3 bajkera s Marsa skrivati mračnu tajnu? Jesu li autori namjerno napravili najgori crtani film u povijesti? Simboliziraju li 3 bajkera 3 vrha i laminati trokuta? Odgovore saznajte u današnjoj epizodi Mračne tajne. Ovdje prisutni Mislav je živio jednostavan i miran život. Dani su mu bili gotovo jednaki. Svaki dan bi obavljao svoje dužnosti te palio svoju najdražu epizodu Teletabilisa. Sve dok se jednoga dana sa kazete nisu pokrenuli Teletabilisi, nego vjerojatno najjadniji crtić kojeg je ikada pogledao. Mislav i danas tvrdi da su mu laminati provalili u stan i presnimili bajkere s Marsa preko originalne kazete njegovog najdražeg crtića. Međutim, bajkeri s Marsa su, ma koliko jadni bili, uspjeli nekako utjecati na Mislavov jadni mozak. Mislav je cijelu zimu proveo unoseći drva starijim ljudima za ogrjev. U posao ga je bacio njegov prijatelj iz teretane. Od zarade je kupio kožnu jaknu. S ostatkom novca je otišao u kasino. Sve je stavio na nulu, ali bilo je crno. Dok je potišten izlazio iz kasina, susreo je misterioznog čovjeka imena Robert. Iako misteriozan, Robert je poznat kao dobra i brižna osoba. Ponudio mu je motor, ali uz uvjet da mu ga mora vratiti do ponoći ili će mu uništiti život. Mislav je postao svoj gazda. Našao je dvojicu prijatelja u sličnoj situaciji, nazvali su se Bajkerova družina. Svi su zaspali nakon pretjeranog konzumiranja trave ukradene s lokalnog nogometnog stadiona. Probudili su se nakon ponoći. Mislav se vratio kući, želio se smiriti uz epizodu Teletabilisa. Ubacivši kazetu u VHS player, shvatio je da su Teletabilisi presnimljeni bajkerima s Marsa. Međutim, bajkeri s Marsa su, ma koliko jadni bili, uspjeli nekako utjecati na Mislavov jadni mozak. Mislav je cijelu zimu proveo unoseći drva starijim ljudima za ogrjev. U posao ga je bacio njegov prijatelj iz teretane. Od zarade je kupio kožnu jaknu. S ostatkom novca je otišao u kasino. Sve je stavio. Idući puta u Mračnoj tajni. Istražuje li Dora ili pak ne? Lajkajte, šerajte i subscribeajte i lajkajte nas na fejsu. Otkrite novu Mračnu tajnu zajedno s nama.